Vršilnici je održana svečanost dodjele zahvalnica za višestruko darivanu krv. U Zaprešiću održana druga edukacija za građane na temu upravljanja novcem. U Zaprešićkoj gradskoj knjižnici Ante Kovačića održana večer zavičajne baštine. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U Zaprešiću u Vršilnici u organizaciji Društva Crvenog križa Zagrebačke županije održana je svečanost dodjele zahvalnica za višestruko darivanu krv. Sam događaj odvio se povodom Dana dobrovoljnih davalaca krvi u Republici Hrvatskoj. Redovito unutar 5 godina dobrovoljno daruju krv. Povodom Dana dobrovoljnih darivatelja krvi Zagrebačke županije u Zaprešićkoj Vršilnici održala je dodjela nagrada za ukupno 217 darivatelja. Evo, osobito nam je zadovoljstvo da se ova iznimno vrijedna manifestacija odvija u gradu Zaprešiću i da imamo mogućnost pozdraviti one koji zapravo čine najplemenitiju stvar, a to je daruju krv drugima. Na način da su posve nesebični, da su neselektivni, da ne pitaju netko ove boje kože, ove vjere, ove religije, ove pripadnosti, daju krv nesebično drugima i pomažu im ne samo da ozdrave, nego možda i da prežive. Grad Zaprešić je jedan od gradova Zagrebačke županije koji je također uključen u razne aktivnosti po pitanju darivanja krvi. Veseli nas činjenica da je u zadnjih 5-6 godina značajno porastao broj doza na godišnjoj razini sa nešto preko 800 prije 6 godina. Danas u gradu Zaprešiću gotovo 1300 doza prikupljamo na godišnjoj razini. Između ovog velikog broja nagrađenih izdvojili smo darivatelja krvi iz Jastrebarskog koji je ukupno darivao 150 puta. Darivao sam krv 150 puta u ovih 52 godine. Iz početka prvo davanje, koliko se sjećam, bilo je samo zbog toga da ne pišemo test. U gimnaziji sam bio i svi davaoci su bili oslobođeni testa i ja sam jednostavno krenuo. Zatim sam otišao drugi put, pa treći put i nakon 5-6 godina je to postalo redovito. Zamjenik župana Zagrebačke županije Ervin Kolarec zahvalio Društvu Crvenog križa Zagrebačke županije na predanom radu kao i svim donorima. Evo, doista je danas zadovoljstvo biti u Zaprešiću na Danu dobrovoljnih darivatelja krvi Zagrebačke županije. Ovo su ljudi, darivatelje krvi, koji su ljudi velikog srca, humanisti, ljudi koji pomažu ljudima u potrebi i spašavaju ljudske živote i uistinu su oni ponos Zagrebačke županije. Moram istaknuti da Zagrebačka županija Crvenom križu Zagrebačke županije daje značajna sredstva u kontinuitetu i tako će biti u budućnosti jer imaju kvalitetne i dobre projekte i programe i koje mi kao županija podržavamo. Na kraju treba istaknuti zanimljivi podatak. Svake 2 sekunde u svijetu nekome zatrba krv, a samo jedna darovana doza može spasiti do 3 života. Druga edukacija na temu upravljanja novcem održana je u Zaprešiću u prostorijama Kluba umirovljenika. Temu je predstavila Irena Linasi Rogač, konzultantica za međunarodne poslovne financije. A dalje će preuzeti gospođa. Kako kvalitetno upravljati novcem? Tema je predavanja koje je održano u Klubu umirovljenika u Zaprešiću. Radi se o besplatnom predavanju koje ulazi u teme poput investicija i poslovnih financija. Više od 70% državljana Europske unije, uključujući naravno i građane Hrvatske, ne zna kvalitetno upravljati novcem. Znači, ne samo da imamo problema da zaradimo novac, imamo strahovitih problema da ih sačuvamo u svojim džepovima. Upravo iz tih razloga, uz potporu grada Zaprešića i veliko, naravno, razumijevanje gradske uprave, pokrenuli smo u mjesecu štednje, koji je vrlo simboličan, besplatne edukacije za građane Zaprešića i drago nam je da su se građani stvarno odazvali. Vidimo da im takva znanja trebaju i raduje nas da nastavimo suradnju i u buduće. Ja, mi puno puta trošimo pa ne znamo da trošimo jer uzima se od nas puno stvari koje naši roditelji nisu imali. To znači sve imamo puno tehnologije i sve ostalo, a na kraju krajeva teško nađemo novac za sebe.
i svi trebamo da zarađujemo za svoje dane u budućnosti, za možda neku rezervu i za štednju, za djeca i tako dalje. Ali puno puta mislimo da se ne da, da imam samo za taj mjesec, nemamo više i samo se snađemo oko kreditov, oko financiranja, a onda mi smo ovisni o bank. Tako da mi ljudi učimo kako sam postići ciljeve bez banke, bez pomoći nikoga. Ako nemamo banke u pozadini, kako ćemo to da postignemo sami? Predavačica Irena Linasi Rogač ukratko nam je otkrila jedan od savjeta koji su mogli čuti sudionici predavanja. Svi znamo da najviše puta kažemo da novac nije bitan u životu, više je sreća, ljubav i sve ostalo, ali na kraju krajeva puno je depresije, puno je ljudi koji su stvarno u poteškoćima zbog toga jer ne znaju da upravljaju sa svojim novcima i mi sami smo ponekad i takvi. Tako da idemo kroz životne ciljeve. Šta imamo životne ciljeve, šta treba da nekako odradimo u životu, šta je naša želja i kako stići do toga po najkraći poti kako se snaći u ovom životu. Radionice su se održale prigodno u mjesecu štednje, a ova je bila posljednja od njih. Za ovaj mjesec smo gotovi, dakle danas je posljednja radionica za listopad. Teme su bile kako bolje štedjeti nego trošiti. Danas ćemo pak razgovarati na temu kako kvalitetno upravljati novcem. Imamo cijeli dijapazon radionica, a za sve zainteresirane otvorili smo i prigodni obrazovni program, dakle sa Europskom poslovnom školom i Valore Schoolom, gdje nam se doista svi mogu javiti bez ikakvih problema i naučiti male tajne velikih stručnjaka upravljanja novcem. A zbog čega treba znati kako upravljati novcem? Zato jer trošimo više nego što štedimo, želimo osjetiti zadovoljstvo koje nemamo, tražimo emocije koje smo izgubili, a time se pokušavamo riješiti stresa kojeg će ta ista potrošnja ponovno nagomilati. U jednoj od knjižnica grada Zagreba, gradskoj knjižnici Ante Kovačića na Trgu žrtava fašizma u Zaprešiću, održana je večer zavičajne baštine. Spominek pri prelazu bio je naziv razgovora dviju starih zaprešićanki, Paule Ilić i Milice Ružić. U gradskoj knjižnici Ante Kovačića održana je večer zavičajne baštine. Nisu imali struje kak mi denes. Mi denes imamo struju, ali nemamo petrolja. Bitno je to da smo se zestali, da smo se spominali, tu je moja pajdašica jedna s kojom ketušim od malih nog i onda ta potreba da ljudima prenesemo jednostavnost u kojoj smo živjeli, jedno siromaštvo, ali i jedno bogatstvo koje bi trebalo na neki način prenijeti ljudima, teško je, puka se, neimaština. Ma tako nam je dobro, tako nam je lijepo, tako smo zajedno, tako smo. Nemam riječi kojima bi mogla izraziti tu ljepotu života koju mi sada imamo. Jer smo prošli puno toga, mi smo sad već ona generacija na odlasku i sad kad se okreneš vidiš kako treba zahvaljivati za puno toga što smo baštinili i što smo živjeli. Živjeli smo tako kako jesmo, ali ta jedna ljepota, ta jedna vrednota života malo je ugrožena. Bio je ovo susret sjećanja dviju starih zaprešićanki, neumorne Paule Ilić i Milice Ružić, njezine najbolje pajdašice. Bog te poživi i tebe i sve vas. Živili. Stare zaprešćanke evocirale su u spontanom razgovoru s posjetiteljima svoja sjećanja na Zaprešić, ljude i nekadašnju svakidašnjicu sa svim njezinim riječima te običajima. Njezin tata nije dal na dvorišću splahnjivati veš, jer bi došla voda v zenec i bi se zagadila. Ne, on je rajše krave zapregnu, nametale su se ove korita i sve kaj je trebalo ispirati i išli su prema škrijaču dole, prema Savišću i tam se onda pral veš prema tome.
Visoka ekološka svijest bi rekli danas. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuju pljuskovi. Jutarnja će temperatura dosezati 9, a dnevna 21 Celzijev stupanj. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku.